Tijekom slovenskog predsjedanja Europskom unijom prošle godine, Hrvatska je završila proces tehničkih priprema za ulazak u šengenski prostor. A sad smo dobili garancije slovenskog ministra unutarnjih poslova Aleša Hojsa da Slovenija neće blokirati ulazak Hrvatske u Schengen. Pa eto, mi se nadamo da će to tako i biti, kao što su rekli. Jel? Uvijek je taj Schengen nam je nekakav izgovor stalno za određene stvari koje su jednostavno nam prepreka za dalje nekakav razvoj, pogotovo na našem području. To aludirate vjerovatno i na našu prugu Kumrovečku, gdje to je projekt na kojem mi svi skupa sa okolnim načelnicima i gradonačelnikom radimo. Cijelo vrijeme imamo i taj nekako izgovor da se ne može revitalizirati naša dionica pruge dok ne uđemo u Schengen. Pa eto, evo, nadam se da će onda i Slovenija neće stvarati nikakve probleme kod ulaska i da ćemo onda nakon toga naravno i realizirati naše projekte. Ulaskom Hrvatske u šengenski prostor trebale bi nestati i fizičke barijere na granici sa Slovenijom. Ja se iskreno nadam da hoće, mada vidimo da kako smo mi uz samu granicu Sutle, odnosno državnu granicu, vidimo da i dalje se postavljaju određene ograde. Nadam se da te ograde neće dugo ostati i da će se nakon što uđemo u Schengen, da će se te ograde i ukloniti, odnosno žilet žica koja je sada granica između dvije države, odnosno Europske unije. Ulazak Hrvatske u Schengen, prema riječima Aleša Hojsa, očekuje se tijekom 2023. godine.